Koje je prokletstvo, kako se možemo od prokletstva osloboditi i kako prepoznati prokletstvo? E, to je sad jedno veliko pitanje, kompleksno. Kada je riječ o prokletstvu, onda se tu mnogi ne slažu. Da li prokletstvo postoji ili ne postoji. Vjerujem da ćemo i kasnije doći do toga pitanja. Tako da, da se tu mnogi ljudi razilaze u shvaćanju i razmišljanju, ali evo ja ću najprije reći što prokletstvo bi trebalo biti prema Božoj riječi i na kraju svakako spomenuti da nas je Krist oslobodio toga prokletstva. Znači nama vjernicima, kršćanima pripada oslobođenje i blagoslov. I obično znam reći da se ne radi o tome da smo mi kršćani prokleti. Ne, mi kršćani smo Božja djeca, blagosloveni, ali možemo biti pod utjecajem prokletstva. Pod utjecajem. Znači što je to prokletstvo? Znači kad to utječe na naše živote. Jedna naravna sila zla, znači gdje zli napada na raznim područjima našeg života i krade nam blagoslov. U knjizi Ponovljenog zakona, 30. poglavlje, od 15. do 20. retka, kaže Gospodin, evo ja danas stavljam pred vas život i smrt. Stavljam pred vas zdravlje i bolest, blagoslov i prokletstvo, sreću i nesreću. I onda Bog kaže, biraj život, a ne smrt, biraj blagoslov, a ne prokletstvo. Jel, sreću biraj, a ne nesreću. No, i onda kaže, kako ćemo birati život i blagoslov, tako da budemo poslušni Božjim zapovjedima. Kaže, ali ako ne poslušate, nego se predate grijehu i svim onim stvarima koji vode u prokletstvo, znači, zaista ćete propasti. Znači, čovjek sam bira. Kad se odluči za Boga i za njegove puteve, onda smo pod Božjom zaštitom na putu Božjih blagoslova. Ali ako čovjek Bogu krene leđa, mislim, to je normalno da tada počinje naša nevolja, naš pakao i naše prokletstvo. Kada ispademo iz Božje zaštite, a znamo da je đavao knez ovoga svijeta koji radi kroz grijeh. Ili kako bih rekao, volim reći da po grijehu mi đavo otvaramo vrata, da on ima legitimno pravo da ulazi u naše živote i da razara. No, da bi nas oslobodio Gospodin, treba se dogoditi obraćenje. Odreći se grijeha, vratiti Bogu raskajana srca, Bog će slomiti lance grijeha i posljedice da bi nas oslobađao i da bi nas liječio. No, sad, koji su simptomi, kako prepoznati? Ima više simptoma po kojima čovjek može vidjeti da li je to prokletstvo prisutno u njegovom životu ili nije. Jedan od tih simptoma jesu svakako psihičke bolesti. Znači kad sve ide dobro i najedanput osoba može doživjeti živčani slom ili nešto se dogodi ili te psihičke bolesti koje su nasljedne, onda bolesti koje su kronične, da se stalno ponavljaju, ljudi budu jedanput operirani od raka na jednom mjestu pa se opet pojavi za par mjeseci ili za godinu dana pa se opet pojavi na trećem mjestu. Ili bolesti koje smo naslijedili od svojih predaka, da možete pratiti u jednoj generaciji od jednih te isti bolesti poboljevaju i to iz generacije u generaciju ili umiru. Znači, bilo da su šlagirani ili od problema sa srcem ili epilepsije ili gluhoća i tako dalje. Zatim, jedan od simptoma prokletstva mogu biti i razdori u obitelji, znači česte svađe u obitelji, raspadanje u obitelji. Najgore je kada braća, znate, u obitelji gdje bi trebala vladati ljubav, gdje bi trebala biti jedna temeljna stanica gdje će ljudi naći oazu da se smire, da obnove snagu i međusobno da dožive i pružaju ljubav i da iz te ljubavi žive i idu u svijet, na radno mjesto da zarađuju za kruh i opet da se vrate u to gnjezdo gdje žive svoj život. No, a naravno da đavo danas, kako vidimo uopće taj trend u svijetu, da đavo najviše napada na te obitelji. Obitelj je temeljna stanica društva, znači najmanja stanica, ali temeljna. I ako nemamo zdrave obitelji, znači nemamo zdravi temelj, niti društvo neće biti zdravo. Zato vidimo evo, upravo tu napad na obitelji, znači onda tu su razdori koji se događaju. Zatim, jedan od simptoma je
neplodnost, dakle može biti, ne kažem da je to tako, ali može biti neplodnost, spontani pobačaji koji se mogu dogoditi, ili kad ne može, problemi sa tim ovoga reproduktivnim organima. Znači, bilo je primjera da nisu, da neki bračni par da nije mogao imati muško dijete. Recimo, kad bi se rađalo žensko dijete, sve bi bilo u redu. A kad bi muško dijete bilo na putu i tako nekoliko navrata, bi se dogodio spontani pobačaj. I onda kada smo mi molili za oslobođenje, da dođe blagoslov, i kad su prihvatili taj blagoslov, sljedeća trudnoća bilo muško dijete i rodilo se muško dijete, tako nekoliko navrata. Ili gdje smo molili za neke bračne parove koji nisu mogli imati djecu kroz dugo godina, znači, i poslije te molitve Gospodin ih je blagoslovio i stvarno su dobili djecu. Najduže što smo molili, da nisu mogli imati djecu, jedan bračni par koji 23 godine nisu mogli imati djecu. Jedan bračni par 20 godina nije mogao imati djece i tako dalje. Znači, ali kada molimo, mi oslobodimo vrata za blagoslov, i kad Bog dođe sa svojim blagoslovom, kad radi u našoj situaciji, tada on donese nadnaravni plod. Znači, ako ima bilo kakva zapreka koja je od zloga, to bude slomljeno. Ja? Tako da onda sljedeći simptom je i neuspješnost, dakle, nesreće koje se događaju, neprirodne smrti, neproduktivnost i tako dalje. Znači, kad čovjek sagleda sve te simptome neprirodne smrti, voli bi reći tu i samo ubojstva ako su se u obitelji dogodila, isto možemo se zapitati što se to događa i zašto se to događa. Znate, tako ako čovjek vidi od tih simptoma da je prisutan jedan simptom, to ne znači da je osoba pod utjecajem prokletstva. Ali ako ima više tih simptoma, onda bi se mogao pitati da li je stvarno prokletstvo prisutno u mome životu i u mojoj obitelji.